Odmah reći da sport je nam isto tako izuzetno bitan. Posebno ćemo pozornost posvetiti kao nova gradska vlast. Posebice zato što sport ima i odgojnu, i obrazovnu, i zdravstvenu, i kohezivnu ulogu u društvu. U tom smislu, trenutno grad Zagreb izdvaja dosta novaca za potporu sportu, međutim, ono što mi želimo napraviti je da su te potpore sportu što transparentnije, da su što jasniji kriteriji za dodjelu tih gradskih sredstava, da je sportska infrastruktura što ravnomjernije raspodijeljena po gradskim četvrtima. Naša procjena je da završimo tu obnovu trebalo ulupati još 700 milijuna kuna, a rušenje postojećeg stadiona i gradnja novog za nekakvih 30 tisuća mjesta košta 450 tisuća kuna.